Dame i gospodo, postoji, čini se, u javnosti, pa i onoj stručnoj koja se time profesionalno bavi, nejasna, ali ipak čvrsta predodžba o tome da je hrvatski otpor Jugoslaviji, onoj komunističkoj, priličan broj godina pa i desetljeća bio ugušen i zatrt i da ga je iznenada, skoro neočekivano, probudio jedan povijesno važni događaj kao što je neprijeporno bila deklaracija o nazivu položaju hrvatskog književnog jezika iz ožujka 1967. i da mu je drugi važan poticaj, pa čak i oblik, dala u svakom slučaju znamenita 10. sjednica Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske iz siječnja 1970. godine. I kad se ta predodžba začini još i mutnim i možda zato intrigantnim spekulacijama da pravog inspiratora deklaracije valja tražiti u krugu oko Vladimira Bakarića i da je možda baš zlokobni mrtvac Bakarić najzaslužniji za njezino pojavljivanje, onda se i kao pojedinci i kao narod nalazimo pred ocjenom da takozvanim hrvatskim komunistima doista trebamo zahvaliti što danas ovdje uopće možemo na ovaj način govoriti, što imamo vlastitu demokratsku državu. Nema sumnje da takva ocjena ne bi svjetlala obraz hrvatskom narodu i da mlade naraštaje koji stasaju u doba kad smo spremni podnijeti svaku žrtvu za ulazak u Europsku uniju, ne bi poticala na poštivanje predaka. Jer upravo su strah Božji i ono što je Šufaj nazvao snagom prošlosti, dakle osjećaj za vlastitu povijest i divljenje precima i pretečama, one sile koje potiču na otpor i obranu dostojanstva i slobode, puno snažnije i jasnije nego ikakve fantazije o svijetu i budućnosti. Zato i večeras, dok predstavljamo monografiju o Brunu Bušiću, kažemo Brunu, jer tako se u njegovu zavičaju primjera njegovo ime, i večeras i uvijek potrebno posjećati da su i Bušićev lik i njegovo političko djelovanje neoboriv dokaz u prilog shvaćanja o kontinuitetu i opornosti hrvatske borbe protiv Jugoslavije, ma kako ona bila uređena i ma koji režim njome vladao protiv Jugoslavije i protiv totalitarne komunističke vlade, ideologije. Nikad taj otpor nije prestao, nikad nije utrnuo. Jugoslavenskim komunističkim vlastima pošla je za rukom negdje do 1952. ognjem i mačem istrijebiti organizirane križarske skupine, koje se uglavnom naziva ostacima ustaško-domobranskih postrojbi, što je dosta neprecizna oznaka, iako je neprijeporno da su do večerašnji pripadnici ustaškog pokreta i u tim skupinama tvorili politički najizgrađeniji i borbeno najodlučniji dio. Pojedini pripadnici tih skupina, koji su se godinama skrivali, više nisu bili oružana prijetnja Jugoslaviji, a politička su je prijetnja prestali biti najkasnije 1948. kad je ta nakazana od države unatoč boljševičkom režimu iznova postala miljenicom zraka. Uspjele su jugoslavenske vlasti svladati, razoružati i uglavnom ubijati križare, no nikad im nije pošlo za rukom umrtviti i paralizirati hrvatsku političku emigraciju. Bolovala je naravno ta emigracija od istih onih bolesti od kojih je bolovala politička emigracija svakoga naroda i svakoga doba. Ali ona već svojim postojanjem, a onda i svojim djelovanjem, intelektualnim, propagandnim, u nizu slučajeva i oružanim, porobljenom narodu u domovini bila svojevrsni prozor u šije slobode. Ta emigracija u kojoj su na pozicije bezuvjetnog zalaganja za hrvatsku državnu neovisnost evoluirali i oni koji su svojedobno bili skloniji reformiranju Jugoslavije, kao što je bio uski krug kod dr. Vlatka Mačeka, i koja je na potpunoj margini ostavila 2-3 pojedinca, što su i dalje maštala o Dimitriju Ljociću, kao što je bio Roko Kaleb i njegova Hrvatska zora, ili su trabunjali o trećoj Jugoslaviji kao bivši Bačkov tajnik dr. Ranko Kršek, u procesu svoga sazrijevanja i prilagodbe novim odnosima u svijetu, raspravljala je, a dobrim dijelom i raspravila, sva ona pitanja koja se nama danas čine vrlo novima i vrlo aktualnim. Od posebnošnjeg prihvaćanja demokratskih načela, preko upravne organizacije Hrvatske države, do njezina stupanja u tzv. Euroatlantske integracije. Taj prešućivani i zasad uspješno prešućeni nacionalni, intelektualni i kulturno-politički pothvat hrvatske političke emigracije, najgore od svih emigracija, kako se izrazio Drugi Bakarić, bio je moguć zato što je ona ne samo napajala potlačenu domovinu, nego i zato što se i sama napajala iz domovine, osluškujući njezine potrebe i misli, osjećaje i težnje i primajući iz domovine brojne istaknute pojedince. Jedan od njih bio je naravno i Bruno Bušić.
a njegov nacionalni osjećaj i njegova borbenost nisu, vratimo se na problem istaknut na početku ovog izlaganja, nisu plod ni deklaracije, ni 10. sjednice CKSKH.